Znači, na pitanje zašto se nije radilo preko ljeta, radilo se zato što nije se moglo raditi preko ljeta jer se tada radio most na Bordu. Isto tako i ovaj vijadukt u Buzinu. Znači, zbog koordinacije sa ministarstvom unutarnjih poslova smo napravili znači, redosljed radova na način da tek onda kad završi most na Bordu koji bi u potpunosti mogao prihvatiti onda promet u ove dvije trake u svakom smjeru, da tek onda krenu radovi na Jadarskom mostu. Ono što treba isto tako reći je da Jadarski most nije saniran od kad je otvoren. Znači 40 godina nije saniran, oštećen je u potresu. I mi u zadnjih već godinu dana, a i u sljedećih godinu dana, mislimo obnoviti apsolutno sve mostove u gradu Zagrebu. Na to ćemo potrošiti oko 300 milijuna kuna i dio tog novca ćemo povući iz EU fondova. Međutim, nužno je da svi mostovi u gradu Zagrebu budu otporni na, ne daj Bog, buduće potrese i da budu sanirani, da budu sigurni. I u tom smislu, nužno je da se ovi radovi na Jadarskom mostu naprave. E sad, što se tiče privremene regulacije prometa dok traju radovi, napravljen je elaborat kroz javnu nabavu, međutim rješenje, ja nisam zadovoljan s tim rješenjem, posebice kad sam ga jučer vidio, dao sam nalog da se ono izmijeni i sada se stručne službe rade na tome da se modificira i poveća propusnost na samom mostu, iako i danas, kao što kažete, je bila bolja situacija jer se dio prometa prebacio na most Slobode, zbog čega se je čekalo da se krene sa radovima kada na mostu Slobode završe radovi koji su bili odvijeni preko ljeta. I sada očekujem do sljedećeg tjedna da se popravi protočnost na način da budu dvije trake na Jadarskom mostu u svakom smjeru otvorene. Biće zabranjen promet za teretna vozila, tako da će u tom smislu biti neka modifikacija, međutim neće više biti jedna traka u jednom smjeru sa juga prema sjeveru koja je stvarno ogromna gužva juče. Mi niste znali da će to izgledati ovako kako je izgledalo juče. Gledajte, ja znači, ne mogu apsolutno sve znati. Znači, gradski uredi rade takve stvari, naruče elaborate koji se plate, na temelju tih elaborata se napravi primjene regulacije, međutim, jučer je svima bilo jasno da je to neadekvatno i zato se u žurnom roku to treba promijeniti. A isto tako, ono što isto tako treba reći, znači, napravit ćemo sve moguće napore da to ne traje 9 mjeseci, nego da traje kraće. I u tom smislu ćemo razgovarati s izvođačem radova da se modificiraju ugovori u tom smislu. Međutim, ono što isto tako treba reći, i kad bude bolja propusnost, a rekli ste i sami da je već danas bolje nego jučer, iako do bolje propusnosti nije došlo jer se dio prometa prebacio na druge pravce, treba i dalje reći da će jednostavno most Slobode i drugi most koristiti nešto više nego što se koristi sada dok će Jadarski most biti u radovima.